4 svibnja se obilježava dan zaštitnika vatrogasaca, dan Svetog Florijana. I u sklopu toga danas imamo posjetu gradonačelnika načelnika koji će nam doći čestiti taj dan. Što se tiče samih priprema za sezonu, mi nemamo nekog posebnih priprema, jednostavno kontinuirano se pripremamo, spremamo se sve vrste događaja koji se dešavaju. Mogu reći odgovorno da smo spremni za ovu ljetnu požarnu sezonu sa preko 300 operativnih vatrogasaca, što profesionalno zaposlenih kod nas, odnosno 65, i preko 250 dobrovoljnih vatrogasaca na području djelovanja i više od 70 vatrogasnih vozila radne namjene. Tako da vjerujem da će biti sve kako treba, da će naši građani, turisti biti sigurni, možda imati veću razinu zaštite nego što imaju u svojim zemljama, odnosno svojim gradovima. Vozila su 10 godina stara, sad upravo završavamo isplatu kredita u ovoj godini, a već planiramo nabavku sljedeće tranše, možda ne toliko velike kao i prije 10 godina, ali jednostavno da zanavljamo vozni park kako naš, tako i dobrovoljnih vatrogasnih društava na području djelovanja javne postrojbe, odnosno pokojnih općina i grada Vodnjana. Prošla 2015. je bila relativno dobra, imala dosta intervencija i mogu reći da je na našem području bilo 5 većih požara, ali smo zajedno sa ekipama i operativnim vatrogascima sa našeg područja učestvovali u gašenju velikih požara kod Labina, odnosno Plominske gore i Kršana. Pa evo, dozvolite mi da prije svega čestitam svim pripadnicima sustava zaštite i spašavanja, posebice našim vatrogascima, kako u javnoj postrojbi, tako i u mnogim dobrovoljnim društvima. Dakle, dan Svetoga Florijana, njihovog zaštitnika, 4. svibnja. I iskoristio sam evo današnji dan za razgovor sa zapovjednikom. Znamo da nam slijedi početak turističke sezone, kada su poslovi i samih vatrogasaca intenzivni, posebice kad govorimo o zaštite od požara. Kako bi porazgovarali upravo o pripremama, svima nama je osjećaj sigurnosti jako bitan. To je današnji, rekao bih, jedan od elemenata značajnih za turizam. Pa evo, vjerujem da će ova sezona isto tako proteći u najboljem mogućem redu, kao što je to bilo i prijašnjih godina, jer znamo da su naši doista vatrogasci uvijek spremni. Ja im želim čim manje posla, ali ako bi zatrebalo, znamo da su upravo oni ti koji prvi reagiraju.